Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. U današnjoj emisiji nakon vijesti sa Hrvatskih sveučilišta razgovaramo sa prvom dekanicom u povijesti Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Za maturante srednjih škola Bosne i Hercegovine Sveučilište u Mostaru organiziralo sad već tradicionalnu smotru sveučilišta. Studenti Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu predstavili svoje radove na izložbi u Helsinkiju. Povodom Dana sveučilišta u Zagrebu održana svečana sjednica Senata na Fakultetu šumarstva i drvne tehnologije. Na Zagrebačkom Velesajmu održana 27. po redu smotra sveučilišta u Zagrebu. Fakultet strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu proslavio svoj 103. rođendan. Projekt Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu ove godine osvojio Europsku nagradu za inovativno poučavanje. Gošća intervjua tjedna je dekanica Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i izvanredna profesorica, doktorica znanosti Sanja Sever Mališ. Veliki broj učenika završnih razreda srednjih škola Republike Bosne i Hercegovine i ove godine posjetio je smotru na kojoj Sveučilište u Mostaru predstavilo sve svoje sastavnice. Na kampusu Sveučilišta u Mostaru održana je tradicionalna smotra sveučilišta na kojoj su se izložbenim štandovima predstavili svi fakulteti sveučilišta. Smotra je namijenjena učenicima završnih razreda srednjih škola, budućim studentima. Ovogodišnjoj smotri nazočila je prorektorica za međunarodne odnose Sveučilišta u Mostaru Sanja Bijakšić. Ove godine sveučilište organizira smotru možda na jedan malo drugačiji način. Naime, prve godine mi smo to organizirali ovdje u našem novom uređenom dijelu kampusa, kao što možete vidjeti, i sve naše ustrojbene jedinice se danas ovdje predstavljaju. U zadnje vrijeme se zbilja intenzivno probamo povezati sa gospodarstvom, s tržištem rada, tako da naši studenti zbilja sutra kad dođu na to tržište budu konkurentni i budu spremni uhvatiti se sa novim izazovima. Sveučilište u Mostaru broji 10 fakulteta i jednu akademiju, a budućim studentima nudi se 50 različitih studija, 46 specijalizacija te 70 studijskih grupa. A od ove godine uvode se i neki noviteti. O njima nam je govorila Vesna Kazazić, pomoćnica rektora za nastavu. Nudimo preko 150 studijskih programa koje mogu izabrati studenti budući sa ovih ustrojbenih jedinica i naravno nudimo i nove studijske programe ove godine. Naime, uvodimo novi studijski program kozmetologija na Farmaceutskom fakultetu te diplomski studij primaljstva na Fakultetu zdravstvenih studija i na Fakultetu strojarstva, računarstva i elektrotehnike novi studijski program po dualnom modelu. Očekujemo da će biti interese za te nove studijske programe. Osim sa studijima, studenti su se mogli upoznati i sa izvan nastavnim aktivnostima i ostalim mogućnostima koje sveučilište nudi. Studentski zbor Sveučilišta u Mostaru nudi brojne, dakle, praktične stvari našim studentima. Između brojnih aktivnosti, evo, izdvojila bih prvenstveno besplatne studentske tečajeve koje se održavaju svake godine u organizaciji našeg zbora. Dakle, naglasak je na tim besplatni studentski tečajevi, što znači da svi studenti Sveučilišta u Mostaru imaju pravo pristupa, dakle, bez neke, da tako kažem, diskriminacije. Ove godine nudimo čak 10 različitih besplatnih studentskih tečajeva i mogu reći da sam iznimno zadovoljna odazivom studenata. Sveučilište u Mostaru jedino je sveučilište na hrvatskom jeziku izvan Republike Hrvatske, jedna je od najraznovrsnijih školskih ustanova u Bosni i Hercegovini te najbrže rastuće sveučilište u državi. Već pune 3 godine Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu i Sveučilišta u Helsinkiju organiziraju izložbe studenata u svojim galerijama. Tako su ove godine studenti iz Splita predstavili svoje radove u Helsinkiju. Umjetnička akademija Sveučilišta u Helsinkiju pozvala je studente Umjetničke akademije Sveučilišta u Splitu da predstave svoje radove u Kuva Tila galeriji u Helsinkiju. Studentska izložba Southwest Northeast drugi je dio razmjene između dviju institucija. Prvi dio bio je održan u galeriji Multimedijalnog kulturnog centra u Splitu 2019. godine, kada su se studenti iz Finske predstavili izložbom pod nazivom Can Leave Home Without It. Izložba splitskih studenata u Helsinkiju zbog pandemije je bila odgođena za 2 godine.
Radovi odabrani za ovu izložbu ukazuju na različite interese i umjetničke pristupe njegovane i prakticirane u okviru preddiplomskih i diplomskih studija slikarstva i filma i videa, filma i medijske umjetnosti pri Umjetničkoj akademiji Sveučilišta u Splitu, kao i na one nedavno diplomiranih studenata. Organizatori ove izložbe su Odjel za likovne umjetnosti Umjetničke akademije u Splitu te Umjetnička udruga Kazimir, koju predstavlja Ivan Perić, diplomirani sociolog, magistar filmske umjetnosti. Izložba je održana u Helsinki u galeriji Kuva Tila od 21. listopada do 13. studenoga 2022. godine. Izložba je financirana sredstvima Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske, Hrvatskog audiovizualnog centra i grada Splita. Potpora za financiranje puta i boravka studenata i profesora u Helsinkiju ostvarena je kroz Erasmus Plus program. Svečanom sjednicom Senata, povodom Dana sveučilišta u Zagrebu, obilježen je početak 354. akademske godine. Obilježavanje Dana sveučilišta u Zagrebu održano je svečanom sjednicom Senata u Velikom amfiteatru na Fakultetu šumarstva i drvne tehnologije. Nakon govora visokih uzvanika, na svečanosti je uslijedilo izlaganje rektora profesora doktora Stjepana Lakušića, koji je predstavio aktualnu situaciju u visokom obrazovanju i znanosti Republike Hrvatske i na sveučilištu u Zagrebu, kao i kratkoročne i dugoročne ciljeve nove uprave sveučilišta u sljedećem razdoblju. Jedan od prioriteta nove uprave je i obnova zgrada sastavnica sveučilišta u Zagrebu. Ovo je sada naprosto tolika prilika da se obnovi naša infrastruktura i u pogledu nastave i u pogledu znanosti, ali naravno i onih istraživačkih kapaciteta bez kojih ne možemo biti ono što se može ostvariti. Vrlo dobar po meni ambiciozan plan za razvoj sveučilišta u Zagrebu i mislim da je to. Ima jako puno posla. Želim naravno i rektoru i prorektorima, ali svakako i dekanima i svima skupa da na tom putu daljnjeg napretka sveučilišta u Zagrebu uspiju i što se nas tiče sigurno će imati punu potporu. Program svečane sjednice nastavio se dodjelom počasnih zvanja i nagrada sveučilišta, a dodijeljena su i posebna priznanja studentima za postignuti uspjeh od međunarodnog značaja. Jedna od dobitnica posebnog priznanja je i studentica s Fakulteta elektrotehnike i računarstva. U prethodnoj akademskoj godini sam napisala dva znanstvena rada koja sam išla predstaviti na dvije konferencije. Jedna je bila u Švedskoj u Uppsali i jedna je bila u Dubrovniku. Pa oba istraživanja su bila u biti obrazovnog sadržaja. To su bile na temelju aplikacije za učenje, potporu učenju, procjenjivanju znanja učenika. Uz uobičajene nagrade, prvi put ove godine dodijeljena je nagrada za sveučilišnu inovaciju godine, inovatora godine i najuspješniji transfer tehnologije. Na početku svake akademske godine Sveučilište u Zagrebu organizira smotru na kojoj se maturantima predstavljaju sve sastavnice sveučilišta. Ove godine održana je 27. smotra po redu. Najveća sveučilišna manifestacija za maturante, buduće i sadašnje studente, smotra Sveučilišta u Zagrebu, ove godine održana je opet uživo, i to na novoj lokaciji, u Kongresnoj dvorani na Zagrebačkom Velesajmu. Uz panel diskusije i zanimljiva predavanja, na smotri su se predstavljale 34 sastavnice Sveučilišta u Zagrebu. I veliki interes se javlja za sve zapravo preddiplomske studije koje imamo na fakultetu, s time da ih isto i zanima više u smjeru kao poljoprivrede, animalne znanosti, odnosno biljne znanosti. Ove godine smo se odlučili predstaviti sa jednim novitetom kod nas na fakultetu, pretežito na klinikama, a to su ovi modeli koje vidite pored iza mene. To su zapravo modeli domaćih životinja. Najčešće, to jest nabavili smo dva psa i jedan model krave sa teletom. Zašto smo to nabavili? Zato što je to zapravo način za studente da uče u nestresnom okruženju. Konkretno imamo jedan model psa na kojem studenti mogu učiti reanimaciju, to jest oživljavanje životinje. Odlučili smo se predstaviti sa određenim studentskim radovima i radovima koje radimo na fakultetu, kao i sa humanoidnim robotom Pepper koji je ovdje pored mene i pleše trenutno. Pa može vršiti određenu osnovnu interakciju s ljudima, prezentirati neke stvari i uglavnom se koristi u uslužnim djelatnostima.
Na izložbenim prostorima smještenima u kongresnoj dvorani posjetitelji su u izravnom kontaktu sa studentima i zaposlenicima pojedinog fakulteta i akademije mogli dobiti sve važne informacije vezane uz upis i studiranje. Ljudi su stvarno jako otvoreni, svi žele pomoći, svi se uključuju u razgovore i dijele svoja iskustva i stvarno na najbolji mogući način prikazuju. Meni je super, ovo je predobno, ideš okolo, pričaš sa drugim studentima, vidiš, možda otkriješ neki faks koji nikada bi uopće smatrao prije. Pojedeš hrpu slatkiša, dobiješ onak stvari, sve pet. Odlično su tome, svi su jako pristojni, svi su nam rekli sve što sam htjela znati. Ove godine su se posebno predstavili studenti sportaši Sveučilišta u Zagrebu koji su na petim europskim sveučilišnim igrama održanima u srpnju u Lodžu u Poljskoj osvojili najviše nagrada, njih ukupno 14, čime je Sveučilište u Zagrebu dobilo titulu najuspješnijega sportskoga sveučilišta u Europi. Osvojio sam zlatnu medalju na europskom sveučilišnom prvenstvu u Lodžu. U finalu smo igrali protiv sveučilišnog fakulteta iz Kolna iz Njemačke. Oni su nam poznati malo protivnici bili, tako da bila jako napeta utakmica, ali eto, čvrste glave smo ih uspjeli pobijediti. Ovdje sam u sklopu Unisport Zagreb, evo zbog nadolazećeg prvenstva koje je u našoj organizaciji. To su europske sveučilišne igre u boračkim sportovima koje će biti 2023. godine na ljeto. Biću kao koordinator volontera, pa evo ujedno promoviram zapravo i cijeli program volontiranja. A u sklopu smotre posjetitelji su mogli uživati u izložbi studenata Akademije likovnih umjetnosti, te u posebnom umjetničkom programu u izvedbi studenata Muzičke akademije i Akademije dramskih umjetnosti, koji su dodatno obogatili program ove trodnevne najveće sveučilišne manifestacije. Jedna od perjanica tehničkog područja Sveučilišta u Zagrebu je Fakultet strojarstva i brodogradnje, koji ove godine obilježio 103 godine svoga postojanja i rada. Fakultet strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu proslavio je svoj 103. rođendan. Fakultet je otvorio svoja vrata javnosti kako bi ih zaposlenici i studenti upoznali s radom ponajboljeg tehničkog fakulteta u Hrvatskoj, koji stvara globalne trendove i mijenja lice hrvatske industrije. Prisutnost, vidio sam ovdje velikog broja gospodarstva, upravo govori koliko ovaj fakultet vodi brigu obrazovati kadrove, ali obrazovati za gospodarstvo koje treba takve kadrove, i to je ta sinergija koja u stvari omogućava uspješnost studiranja, ali i uspješnost kasnijeg zaposlenja, a kvaliteta programa dobije se upravo input od gospodarstva koje treba takve studente, takve stručnjake. U tjedan dana programa fakultet je ugostio lidere hrvatske industrije koji su se predstavili studentima, njihovim budućim zaposlenicima. A na danima karijera studenti su dobili priliku sudjelovati u preliminarnom razgovoru za posao. Mi svaku priliku poklanjamo upravo našim studentima. Tako je i ovom prilikom i kroz ove dane fakulteta koji su bili i na ovoj svečanoj sjednici, većina naših aktivnosti povezani su sa studentima. Ovaj fakultet krasi širina i dubina znanstvenih istraživanja, inovativni proizvodi, procesi i usluge koji su proizašli iz tih istraživanja, na čemu vam posebno čestitamo. Riječ je ne samo o doprinosu u znanosti, već i doprinosu razvoja hrvatskog gospodarstva, Hrvatske u području visokih tehnologija i novih industrija. Fakultet strojarstva i brodogradnje je strateški posvećen povezivanju istraživačkog i nastavnog procesa u svrhu stvaranja inovativne i kreativne društvene elite, kao i kreiranja nove vrijednosti transferom rezultata istraživačkog rada za dobrobit gospodarstva. Svaki fakultet, pa i ovaj, naravno u tehničkim područjima kad govorim, mora imati tri komponente. Mora imati obrazovnu komponentu, dakle, to je jedna komponenta, mora imati znanstveno-istraživačku komponentu i treće, suradnja sa gospodarstvom. Mislim da je ovaj fakultet na jako dobrom putu da to sve skupa ima.
Fakultet strojarstva i brodogradnje kao sljedbenik Visoke kraljevske tehničke škole sa svojom stoljetnom tradicijom, upravo surađujući s brojnim akademskim institucijama u Hrvatskoj i izvan nje, te s gospodarstvom, uživa visok ugled u međunarodnoj akademskoj zajednici i gospodarstvenim subjektima. Inovacije su ključni čimbenik razvoja gospodarstva i društva u cjelini. Zato nas posebno vesele uspjesi inovativnih projekata naših fakulteta na evropskoj razini. Ove godine to uspjelo Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Projekt Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu razvoj pismenosti i učenje jezika za učenike mlađe dobi u nepovoljnom položaju dobitnik je ovogodišnje Europske nagrade za inovativno poučavanje koja se dodjeljuje od 2021. godine. Ovaj je projekt namijenjen naime svima onima koji se u svom radu susreću sa djecom koja dolaze u obrazovni sustav, a nalaze se u jezično nepovoljnom položaju. Dakle, to znači da su to ona djeca koja ne znaju hrvatski jezik. Danas postoji mnogo takve djece, dakle to mogu biti djeca ekonomski migranti, tražitelji azila, a isto tako i neke nacionalne manjine, kao recimo romska nacionalna manjina u Međimurju, koja ulazi u obrazovni sustav, a da ne zna dovoljno hrvatski jezik. Europska nagrada za inovativno poučavanje nagrađuje dobre nastavne prakse u okviru programa Erasmus+, a nagrada doprinosi isticanju vrijednosti europske suradnje u području odgoja i obrazovanja. Mi smo prije 2 godine osnovali novi ured za znanost i međunarodnu suradnju i projekte. Progresija rada toga ureda je zapravo evidenta. U proteklih 2 godine mi smo povećali gotovo više od 50% našu znanstvenu produktivnost i umjetničku kao takvu. Ono što zapravo mi želimo naglasiti da je učiteljska profesija jedna od najvažnijih profesija u Republici Hrvatskoj i puno više od toga. Učitelj je danas one man band, doslovce, s obzirom da imamo izuzetno interdisciplinarno područje, cijeli spektar znanstvenih područja disciplina koje se izučavaju na ovom fakultetu. Upravo je projekt Učiteljskog fakulteta zaslužio ovogodišnju nagradu zbog inovativnih metoda poučavanja, kojima je unaprijedio rad svoje institucije kroz provođenje Erasmus+ projekata. Svi rezultati koji postoje na projektu zapravo su transdisciplinarni, dakle različite discipline su povezane i razvijamo različite vrste pismenosti, dakle ne samo jezičnu pismenost nego i prirodoslovnu, matematičku, umjetničku pismenost, dakle povezane su te discipline, a isto tako sve aktivnosti, svi rezultati namijenjeni su ne samo formalnom učenju u školi, već i neformalnom i informalnom učenju. Da se znanstveno-nastavno osoblje Učiteljskog fakulteta sve više uključuje u projektne aktivnosti, dokaz je sve veći broj prijavljenih znanstvenih i međunarodnih projekata. Znanstveno-nastavno osoblje kontinuirano se prijavljaju na projekte, kod nas se mogu informirati o mogućim prijavama, mi ih i informiramo kontinuirano o mogućim natječajima na koje se mogu prijaviti i, na primjer, u sklopu tih Erasmus projekata prijavili smo već 2 godinu za redom 2 izvrsna projekta u sklopu Teacher Academies inicijative, to su jako veliki Erasmus projekti i nadamo se da će osvojiti financiranje, znači imamo, ponavljamo, onih 5 Erasmus projekata koje provodimo trenutno i imamo 3 HRZZ projekta, imamo znanstvenike koji se uključuju u KOST mreže. A ove godine u organizaciji Učiteljskog fakulteta obilježen je i prvi tjedan međunarodnog obrazovanja Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji se održao online i hibridno, gdje su partnerski fakulteti predstavili mogućnosti koje studenti i zaposlenici Učiteljskog fakulteta mogu ostvariti posjetom partnerskog fakulteta putem jednog od programa razmjene. Poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo sa dekanicom Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, izvanrednom profesoricom, gospođom dr. Sanjom Sever Mališ. Dekanice, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. Hvala lijepo što ste me pozvali. Motiv za današnji razgovor je zapravo da ste ušli u povijest Ekonomskog fakulteta, čini mi se nakon 100 godina i više, da zapravo po prvi put Ekonomski fakultet na čelu ima dekanicu.
Pa evo, tako je. Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu ove godine proslavit će 102 godine postojanja i djelovanja. I evo, doista nam je drago, doista mi je drago da mogu istaknuti da sam prva žena na čelu Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Nije bilo lako, znači 100 godina i više nije žena uspjevala. Ovaj puta ste imali čak i 3 muška protokandidata, no nećemo sada o tome. Pretpostavljam da razlog zašto ste izabrani je i vrlo uspješan rad kao prodekanice. Bili ste u prethodna 2 mandata prodekanica fakulteta. Pa tako je. Dakle, 4 godine sam obavljala funkciju prodekanice. Prvo za poslovna, za projekte i strateška partnerstva, a nakon toga sam bila prodekanica za poslovne procese i strateška partnerstva. Tako da mi je i to dalo jednu snagu i motiv da se kandidiram za funkciju dekana Ekonomskog fakulteta. Moram priznati da mi je, dakle, to prethodno iskustvo rada u upravi uveliko pomoglo i treba uvažiti zapravo činjenicu da je rad u upravi u proteklom razdoblju bio izuzetno težak i složen. Prvo smo preko noći morali digitalizirati cjelokupno svoje poslovanje zbog pandemije, a nakon toga nas je zadesio i potres i to su bili izazovi koje nismo mogli ni očekivati, ni nadati se njima, a zapravo smo se cijelo vrijeme uspješno nosili. Znači, ono što... to je, mogu reći, zapravo kontinuitet rada uprave, gdje ste i kao prodekanica i u suradnji sa vašim bivšim dekanom rješavali uspješno izazove koje ste imali pred sobom. Pa evo, naš kolektiv je to prepoznao kao dobar i kvalitetan rad i vjerujem da evo u ovim izazovnim vremenima kakva su bila, ljudima treba sigurnost, stabilnost na radnom mjestu i u radnom okruženju. Mi i dalje želimo da ljudi sa veseljem i radošću dolaze na posao i obavljaju svoje zadatke. Ali još uvijek mislim da nam je student u nekom središtu pažnje. Studenti su sigurno jednako tako bili zadovoljni. Pa evo, naše djelovanje usmjereno je na studenta. Isključivo mi smo doista danas fakultet koji broji 8.500 studenata. Isto tako moramo s ponosom zapravo reći da 1/3 svih maturanata na državnoj maturi bira u nekom od svog izbora Ekonomski fakultet u Zagrebu i onda to pred nas stavlja veliku zadaću i odgovornost kada nam već toliki studenti poklanjaju svoje povjerenje i mi imamo obvezu i odgovornost da zapravo im uzvratimo na način da ih adekvatno kvalificiramo za buduće tržište rada i sve ono što ih očekuje u njihovoj profesionalnoj karijeri. S obzirom na tako veliki broj studenata i na svim razinama nastave koje održavate, najveći ste fakultet u Republici Hrvatskoj. Pa ne samo da smo najveći fakultet, ono što mi doista možemo reći da smo i kvalitetan fakultet, Ekonomski fakultet se danas može ponositi 2 prestižnim akreditacijama. Jedna je u američka ACSB, gdje smo se svrstali među 5% najboljih fakulteta na svijetu, a evo ove godine je došla i potvrda EQUIS akreditacije, potvrda kvalitete. Drugim riječima, institucija smo koja je doista privlačena ne samo na nacionalnoj, nego i na međunarodnoj razini i to je ono što nastojimo i očekujemo da ćemo zapravo iskoristiti u budućem razdoblju kroz svoje djelovanje. Znači, možemo reći ne samo u Hrvatskoj, nego i puno šire, u široj regiji. I čini mi se da ste, s obzirom na godine koje imate, i najstarija takva ustanova u široj regiji. Pa ono što možemo reći, mi smo bili osnivači svih ostalih ekonomskih fakulteta i tom strategijom idemo i dalje. Mi jesmo prvi, ali evo nastojimo na neki način pomoći i svima drugima u cilju povećanja kvalitete. Vjerujemo da zajedništvom, međusobnim dobrom suradnjom, komunikacijom, razmjenom iskustva i znanja možemo cjelokupno obrazovanje ekonomskog usmjerenja dići na višu razinu i to nam je cilj. Ta kvaliteta je prepoznata i međunarodno. Čini mi se da ste na nekim rang listama među 1% najuspješnijih fakulteta. Jesmo, evo, EQUIS akreditaciju u svijetu ima samo 207 institucija iz područja poslovne ekonomije i to je dokaz zapravo cjelokupne kvalitete obrazovnog procesa i djelovanja cjelokupnog fakulteta. Osim dekanice, još uvijek i nastavnik i znanstvenik. Pa tome, vaše uže područje je, čini mi se, računovodstvo, financije, analize.
Tako je. Evo, uvijek mi je rad i djelovanje sa studentima bilo na prvom mjestu i evo to je nešto što se moram odreći na ovoj funkciji, ne u potpunosti, ali u velikoj mjeri, jer zapravo ove ostale aktivnosti prevladavaju. Međutim, uvijek svoj život posvetila sam radu sa studentima i u ovom područjima koje su mi interesantna, dakle računovodstvo, revizija, analiza financijskih izvještaja. Evo, vjerujem da će i u ovoj emisiji neki od naših studenata se prepoznati u toj našoj zajedničkoj priči iz ovog područja. Osim vas ima čitav niz odličnih eksperata, stručnjaka iz ekonomije na vašem fakultetu i čini mi se da zapravo pomažu recimo nekim ministarstvima i u razvoju Republike Hrvatske kad su u pitanju recimo strategije, ekonomija i tako dalje. Pa moram reći da mi imamo vrhunske stručnjake, znanstvenike, nastavnike i da zapravo kad god smo u prilici nastojimo te svoje naše ekspertize staviti u službi društva. Ono što ove akreditacije zahtijevaju, mi smo prilikom njihovog stjecanja morali dokazivati utjecaj. Taj utjecaj se dokazuje ako imate mogućnost da djelujete u širem nacionalnom, regionalnom i globalnom kontekstu, a mislim da ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu to doista jest sa svim svojim nastavnicima koji su hvale vrijedne ekspertize uvijek spremni ustupiti u korist društva i studenata. S obzirom na taj razvoj, kakva je vaša vizija fakulteta u idućem razdoblju s vašem mandatu? Nadam se da će biti uspješan pa da ćete dobiti i drugi. Pa eto, ideja je doista, sad smo stvorili preduvjete za internacionalizaciju u smislu ovih akreditacija. Ideja nam je okrenuti se dakle internacionalizaciji u punom smislu te riječi, okrenuti se tržištima gdje postoje pozitivna demografska kretanja i na neki način privući studente na naše studijske programe kako bi zapravo ti studenti prepoznali i željeli stječi diplomu našeg ekonomskog fakulteta. Dekanice, evo, s ovim riječima ćemo i završiti današnju emisiju. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vama na pozivu i radujem se budućoj suradnji. I kao što sam rekao, želim vam uspješan mandat i dobivanje drugog mandata. Hvala lijepo. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta, a do tada srdačan pozdrav.